A današnja tema je... Pristupanje Europskoj uniji, složenje postupa koji se ne odvija preko noći. Kada država podnositeljica zahtjeva ispuni uvjete za članstvo, mora provesti pravila i propise Europske unije u svim područjima. S obzirom na velik opseg pravila i propisa Europske unije koje svaka država kandidatkinja mora donijeti kao svoje nacionalno pravo, pregovori često dugo traju. Ako je mišljenje komisije pozitivno, vijeće mora odobriti pregovarački mandat. Pregovori se tada službeno otvaraju na temelju pojedinačnih slučajeva. A današnja tema je... Ajmo! Današnja tema je... Pristupanje Europskoj uniji. Uvjeti koji se moraju ispuniti. Ili pojedinačni slučajevi. Današnja tema je prihvat novih članica. Ja prihvaćam. Šta je sad to tebe toliko pogodilo? Nije me pogodilo, samo mislim da nije fair. A šta tu ima ne bit fair? U ostalom pitanje je hoće li to uopće biti tako. Pa dolje lijepo piše, zašto ne bi bilo? Samo Josip vidio tu obavijest. A dobro, vidjet ćete kad se vrati ovdje dolje. A to jednostavno nema smisla. Ako su oni izabrali nas, zašto pa sad dobro, moraju... Pa dobro, pa bolje da nas je malo više. Mislim, meni je to hit. I? Da, stvarno piše, da. Jesam vam rekao. Da, valjda su stavili nakon što smo stigli. Pa zato jesi samo ti vidio, ali? A čuješ, kašnjenje ima svojih prednosti. Jesi bar vidio tko je to stavio? Ne, bilo je na oglasnoj ploči kad sam došao. Bilo je na oglasnoj ploči kad je došao. I onda je on nonšalantno s noge na nogu došao u ured pola sata nakon što je trebao biti tu i onda nam onako usput kaže kako je pročitao da dolazi novi radnik. I šta ćemo sad? Ma kako šta ćemo? Ja neću ništa. A šta ako dobiješ otkaz? Možda će nas biti previše. E, ali nas su odabrali. Ajme, niko neće doći. Možda nisu zadovoljni. Taj će zamijeniti nekog od nas. Ma daj, Tin, skuliraj se. Meni je baš dobro što netko dolazi. Da, i možda će pridonijeti timu. Dajte ljudi, kakvom timu, molim vas? Ma kako to misliš, kakvom timu? Pa realno svatko se prijavio sam za sebe, što? I sad će neko doći umjesto mene. Ali mi sad moramo djelovati kao tim. Mi jesmo tim. Ne, dobro, jel može neko onda u ovom timu možda nešto početi raditi? Ja jednostavno, nije fair! Zašto nam se ne bi netko priključio? Možda je zabavan. Zabavan misliš to kao ti? Pa da. Ili pametan. I pomoći će timu. Meni je fascinantno kako nitko od njih u tome ne vidi nikakav problem. Tko zna kakav je uopće taj novi. Oni se nikad ne uklope. I kako sad uopće mogu dovoditi nove ljude kad su prijave odavno prošle? Mislim, ja sam se prijavio na vrijeme. I sad će doći netko umjesto mene. Jel to fair? Ne mogu samo tako otpisati nekog od nas. Poslali smo prijave, prošli smo razgovore... A dobro, pa mene je mama prijavila. A vidi se. Kao došla je rekla, Josipe, ja sam tebe prijavila. Ja se usro, mislio sam da je saznala za ovaj jedan sitni biznis i ja ti njoj govorim, mama, kao nije ovo moje, ovo ono. Ona me gleda kao da sam pukao. I ja već vrtim film kao policijski auto, sirene, buksa. Kad ona kaže, prijavila sam te za sudjelovanje u EU projektu za mlade. Kurac, stari. I onda će doći netko s gorom pričom od Josipove. I izgurat će mene koji sam tjedan dana smišljao šta ću napisati u prijavnici. Mene koji sam se maksimalno angažirao oko upoznavanja sa radom Vijeća Europske unije. Doći će netko tko nema pojma o tim stvarima. Prostite, je li ovo EU ured za mlade? Ti si nova kolegica. Ja sam Dora Bok. Stela, drago mi je. Jesam vas prekinula u nečem? Ne, samo reci, ajde. Prostite što sam samo tako...
Ne, radimo 100 na sat, ali sve 500. Došla bi ja ranije, ali danas sam sletela iz Brisela. U Briselu si bila? Mhm. Trebala sam biti s vama od početka, ali termini su se poklopili. Da, na seminaru u Briselu. Ma da, to ti je EU seminar za mlade. Da, pa znam. EU youth seminar za mlade. Da, mi ti ovdje puno radimo, znaš, pišemo, pregovaramo, smišljamo. Inače, ja sam Josip, ovo je Marta, ovo je Tin, a ovo je Luka. Zdravo. Ćao. A ti si poslala prijavnicu na vrijeme, ne? Da, tad još nisam znala za Brisel. Koliko sam shvatila, oni su iz uprave svakako računali na 6 ljudi, tako da su mi se čuvali mjesto. Da, vidiš, nama recimo nisu ništa rekli, pa su neki mislili da će ih zamijeniti. A Tinček, smiješno. Ma, da, ali ja sam im rekao da sigurno ništa od toga. Mislim, svi rade podjednako i... Žao mi ako je netko stvarno pomislio da ću ja nekog zamijeniti. Ma ne, nije bila nikakva frka velika. A šta vi kažete da mi odemo lijepo na neku kavicu? Mislim, sve smo odradili za danas, zar ne? Sigurno ti, da. Da se malo bolje upoznamo. Mogli bi, ajde. Možete me malo uputiti ovo što ste radili. Ja vam mogu malo pričati. Malo pričat o seminaru u Briselu, jel? Super. Da, inače ovdje neka vrsta vođe iz zaleđa. Mladi bi trebali znati da je cilj Europske unije nakon sedmogodišnje pauze vratiti se politikama proširenja s fokusom na Zapadni Balkan. Sve članice vijeća trebaju naglasiti da je regionalna suradnja sa jugoistokom Europe ključ stabilizacije, za što se Republika Hrvatska zalagala za vrijeme njezinog predsjedanja. Regionalne komisije, koje je cilj utvrditi činjenice o ratnim zločinima na području bivše Jugoslavije 90-ih, kao i na pružanju podrške svim drugim inicijativama koje su usmjerene na izgradnju povjerenja i pravdi za žrtve. Vođeni time, tijekom hrvatskog predsjedanja Vijećem Europske unije, doneseni su jasni politički stavovi o nastavku proširenja Unije prema Zapadnom Balkanu.